Pozdravljam svu braću i sestre koji slijede ovaj program. Tema današnjeg razmišljanja i naše molitve jest molitva ili molitve. Započnimo odmah s molitvom u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodine Isuse Kriste, nauči nas moliti. Ti si naučio apostole moliti. Crkva nam je predala ono što si ti njih učio. Mi imamo potrebu da nas učiš moliti u svakom trenutku. Da tvoj duh neprestano u nama proširuje vidike, horizonte. Da budi memoriju naše duše. Da nam daje snagu, svjetlost i mudrost proslijediti ovim putem. Neka tvoj duh upravlja nama dok molimo da se preobražavamo, da razumijemo znakove ovog vremena, da se uzdižemo uvijek sve više i više u volju Božju. I neka nas tvoj blagoslov na početku ovog razmišljanja zaštiti i da dade nam milost da razumimo ono o čemu govorimo u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ovo naše razmišljanje i naša molitva je smještena u ovu subotu u kojoj Papa Franjo poziva cijelo čovječanstvo da moli i posti. Već prema vijestima razumjeli smo da razne grupe i razni pojedinci iz raznih kategorija, čak i oni koji ne vjeruju u Boga, budisti, muslimani, pripadnici drugih religija, crkava razdijeljeni, pristali su da mole ili da poste, da se sjedine u jednoj nakani za mir u Siriji, što znači mir u cijelome svijetu. Svi ovi ljudi molit će na svoj način, imat će svoje molitve. I mi kršćani imamo naše molitve, molitve objavljene, koje nalazimo u Svetom pismu i koje smo usvojili. Molitvu krunice, molitva koja se razvila kao pobožnost prema blaženoj djevici Mariji. Razni oblik molitava, meditacija. Ovo je sve hvale vrijedno, ali ja se ne želim zadržavati na ovome, u ovom razmišljanju, nego želim govoriti o molitvi pisana velikim slovom. Što to znači? Ja želim govoriti o molitvi kao stavu, temeljnom stavu čovjeka pred Bogom. Što znači živjeti u zajedništu s Bogom. Rasti i izrastati u ovo zajedništvo do punine mjere kada budemo svi s Bogom, kada postanemo nova stvorenja i kada postanemo jedna jedinica, ta obitelj Božja u cijelom svemiru. Dakle, molitva je naše predanje Bogu potpuno, naše živo predanje i živo zajedništvo sa živim Bogom. I nikada nećemo iscrpiti vrijeme da napredujemo u molitvi. Tko se zaustavi u molitvi, on se zaustavi u rastu duhovnom, u rastu životnom, u rastu odnosu prema Bogu.
Dakle, temelj za našu molitvu je naš živi odnos. Živi odnos koji zahvaća naš duh, dušu i tijelo. U koji mi unosimo sve ono što je u nama i oko nas i uzdižemo Bogu živom, da Bog dadne spasenje nama i svima oko nas, da nas povrati u prvotno stanje prije istočnog grijeha, da se u nama ostvare sva obećanja Božja. Želim staviti naglasak na nas kao kršćane i u ovoj molitvi skupa sa Svetim Otcom Papom Franceskom. Mi želimo utisnuti kršćansku molitvu. I preko naše kršćanske molitve utisnuti duh Božji u sve one koji sudjeluju u molitvi. Kršćanska molitva nisu samo obrasci, vrste molitve. Kršćanska molitva je molitva u zajedništvu s trojedinim Bogom. Molitva koja se diže u zajedništvu s Isusom Kristom u Duhu Svetom Otcu. I molitva koja sama po sebi zove Boga da bude u nama, da bude među nama, da djeluje u nama i među nama. Dakle, radi se o jednoj dinamici gdje Duh Božji u nama radi dok molimo. I Duh Božji sjedinjuje sve vjernike u jednom duhu, da budu jedno srce, jedna duša. I ovo je snaga djelovanja duha preko vjernika. Dakle, i ovo je snaga naše molitve koju uzdižemo za mir u cijelome svijetu. Dok mi molimo, mi prolazimo, idemo jedan put, uzdižemo se. Zato želim naglasiti elemente koji su važni da ih uočimo, da naša kršćanska molitva bude jedna cjelovita vjera koja nas uzdiže. U molitvi mi se sjedinjujemo s molitvom Isusa Krista. Njegova žrtva prikazanja je molitva, njegova vjernost Otcu. To nas spašava. Mi se sjedinjujemo s njime da pred lice očeva bude uzdignuta njegova molitva. I svi mi da budemo uzdignuti u njegove molitvi. Dakle, ono što sam vam govorio o sudjelovanju u svetoj misi, to želim naglasiti i sada. Mi napredujemo u molitvi slijedeći Isusa Krista. Dok se u molitvi otvaramo iznutra, mi iznutra prijanjamo uz njega koji je put, istina i život. Tako u molitvi možemo plakati kad smo kušani, kao što je kušan on u Getsemaniju. U toj kušnji, povezane s njim, mi možemo prolaziti, ići dalje, puni nade, puni pouzdanja. U vjernosti Bogu, po Isusu Kristu, mi možemo izdržati sva iskušenja. I na našim križevima možemo se uzdići prema Bogu. I mi ćemo iskusiti uskrsnuće u našim dušama. I hodeći tako,
Mi ćemo sve više i više uočavati našu promjenu. Suobličit ćemo se Isusu Kristu, sve više u njegovu sliku. Zato temeljna molitva kršćana jeste Eukaristija. Bez vazbenog prolaska nema ni silaska Duha Svetoga. Bez sjedinjenja s Isusom Kristom mi se ne sjedinjujemo ni s Duhom Svetim. I obrnuto, ako se ne otvorimo potpuno Duhu Svetom, ne prihvaćamo Isusa Krista iznutra. U svetoj misi trebali bi biti istaknuti, i to je mogućnost, svi vidovi našeg ljudskog života. Pojedinačno i zajednički. I zaista, svaka naša molitva treba teći u zajedništvu sa Eukaristijom i postati živa Eukaristija. Prolazak od naše potrebe preko kušnja do uzdignuća i do preobraženja. U Isusu Kristu mi se sjedinjujemo u Duhu Svetom i podlažemo čistim zakonima Duha. Kad se uzdignemo k nebeskom Ocu, samo po Isusu Kristu mi ćemo vidjeti Boga Oca i On će se očitovati u nama i preko nas. Važno je spomenuti drugi element na koji premalo svraćamo pozornost. Kada mi iskreno počnemo moliti, trebamo imati svijest da u nama Isus moli, da u nama Duh Sveti moli, skupa s Isusom. Budi naš život, uzdiže prema Bogu Otcu. U našem duhu je Bog Otac koji je poslao Sina i neprestano ga šalje nama i prima iz njegove ruke molitve, žrtve i prikazanja. Ova svijest je vrlo važna, jer mi kad molimo, ne molimo kao oni koji su bez nađu. Mi u našoj nutrini imamo sve. Imamo život trojedinog Boga. Mi se spuštamo u našu nutrinu da otkrijemo da Isus neprestano za nas moli i prikazuje se. Da Duh Sveti neprestano u nama vapi. Da se Otac raduje da se mi probudimo na novi život. Zato je temeljno uroniti se u akciju Božju u nama, koja oslobađa u nama prostor i proširuje ga neprestano, tako da zahvati cijelo naše biće. Odatle počima naše hodočašće prema novom stvorenju. Ali prije trebamo otkriti Boga u nama, za nas. Boga koji djeluje, spasava, posvećuje, usavršava. Boga koji nas ljubi kao Otac što ljubi djecu svoju. Tako već od početka mi možemo putovati u ovoj sigurnosti. Nadam se da ćete otkriti ova dva elementa koja su temeljna za našu molitvu. I svu našu rastresenost, sve naše probleme mi možemo povjeriti Bogu polazeći od ove svijesti.
Još važno je napomenuti da mi nismo sami. Čim se mi odlučimo za molitvu, istinsku molitvu, da budemo uronjeni u Boga, oko nas je beskraj duša, osoba koje mole, Duh Sveti i povezuje s nama. Na prvom mjestu Presveta Bogorodica Djevica Marija, koja nam je data kao majka. I kršćani se ne mogu vladati tako da Mariju mogu ili ne moraju izabrati. Majka je majka. Preko majke dolazi život. Bog je nama dao majku savršenu, bezgrešnu. I ona stoji s Bogom. Nitko kao ona nije bliska Bogu. Skupa s majkom Marijom je i sveti Josip. Kršćanstvo nije iskusilo toliko figuru svetog Josipa. Mnogi ga zazivaju kad nema novaca, kad nema nekih potrebnih stvari. Istina je da se mi Bogu i svetima možemo obratiti u svakoj nevolji. Sveti Josip dat je crkvi kao čuvar crkve. Nije on čuvar zgrada, imovine. On je prvenstveno čuvar božanskog života u nama skupa s Marijom. Ove dvije figure trebaju nam biti uvijek blizu srca. I zato se mi upravo prikazujemo i posvećujemo po Mariji i po srcu svetog Josipa. Skupa s nama su svi anđeli i arkanđeli, sveti. Mi još nismo iskusili moć sveca koji se slavi u jednom danu. Nismo iskoristili mogućnosti. Baš taj dan, ako jedna crkva slavi zaista, traži da svetac pritekne u pomoć jednoj osobi, jednoj župi, da se uzdigne u božanski život. Bog daje posebne milosti. A svaki dan lokalne crkve štuju puno svetaca i Bog nam nudi puno milosti. Već smo spomenuli da su skupa s nama sjedinjeni i braća i sestre u svemiru, vjerni Bogu, pravednici, duše u čistilištu. A u isto vrijeme smo pozvani da mi izrastamo u jedinstvu, mi koji smo živi, župe, samostani, cijela crkva, da postane jedno srce, jedna duša u Duhu Svetom. Iz tog razloga smo pozvali da se formiraju jezgre. Male jezgre koje će početi živjeti ono što na koncu treba živjeti cijela crkva. Nemojte zaboraviti da je naš cilj da postanemo jedna jedinca, ta Božja obitelj u cijelom svemiru. Dakle, pred nama je zadatak da uđemo u svemirsku pedesetnicu, kada će Duh Sveti oživjeti sva tijela, kada ćemo svi biti uzdignuti u zakone čistog duha. A sada pokušajte ući u molitvu. Kako moliti? Molitva je jednostavna potreba kao potreba za disanje.
kao potreba za suncem, kao potreba za svježinom kada je vruće. To je potreba našeg duha, ali potreba cijelog našeg bića. Ako je to duboka potreba čovjekova, onda se ona izražava jednostavno. Ja ću vam reći neke točke kroz koje se prolaze i koje su nužne. Gospa u Međugorju jednom je rekla: mnogi mole, a jako malo je onih koji uđu u molitvu. Zato ću istaknuti neke točke koje su važne da uđemo u molitvu. Prije svega je važno da stanemo pred Boga, smirimo se i da Bogu povjerimo sve. I naše grijehe, i da ih ostavimo. I naše okrivljavanje nas i drugih da ostavimo. I sve one osjećaje koje rovare u nama da ih ostavimo. Svu konfuziju, svu zabrinutost. Sve ono što nas pritišta. Kao što je rekao Isus u Evanđelju: tražite prije kraljestvo Božije, a sve drugo će vam se nadodati. Potrebno je da steknemo takvo povjerenje u Boga, da nas ljubi, da prašta, da otkupljuje, da nas želi slobodne u nama samima. Ako vi uđete u ovo povjerenje prema Bogu, vi ćete se opustiti iznutra. Postaćete slobodni. Postaćete onda sposobni čuti poticaje Duha Svetoga u vama. Sposobni čuti Božju riječ. U Božjoj riječi vi ćete primiti Isusa Krista. I Duh Sveti poučit će vas. Vi ćete razumjeti što jedna riječ koju je Isus izgovorio u Evanđelju, što vam nudi, što vam daje, što u vama čini. Mudrošću Duha Svetoga vi ćete to razumjeti i njegovom snagom vi ćete to prihvatiti. I ona će postati vaša riječ, vaša misao. Ona će donijeti rod. Onoliko koliko se vi otvorite. Ne želim vam ovdje ponavljati ono što sam rekao za sudjelovanje u Eukaristiji. Vi ste to sigurno zapamtili. Ali je važno da slijedite onaj put. Da s Isusom postanete jedno preko riječi. S njim se prikazujete, s njim putujete. S njim želite roditi rod. Ako tako činite i onda se uzdižete skupa s njim u Duhu Svetom Otcu, ne želeći ništa ono što je sebičnost, vi ćete izrastati u jednu osobu koja ljubi Boga i sve što je Božje. A to je temeljno za molitvu. Ljubiti ljubljenoga. Biti zaljubljeni u Boga. Da Bog postaje naš ljubimac iznad svega, iznad svakoga. Onda će Duh Sveti zapaliti u nama vatru ljubavi. Sve više i više u nama će biti želje za Božjim životom. Ovo će nas uzdizati. Ovo će nas čistiti i ovo će nas pretvariti u novo stvorenje. Koji je plod ovoga puta, unutarnjeg puta u molitvi? Plod je život, Božji život.
A to nije nešto abstraktno. To je naš potpuni život i sada dok putujemo, dok se preobražavamo, to je blaženstvo u nama, to je sreća u nama. To je naša sposobnost ući u zajedništvo s drugim u Duhu Svetom. To je sve. Zato naša vjera ne može bez molitve. Mi ne možemo ni živjeti bez molitve. Svaka molitva koja prolazi ovaj put uzdignuća dovodi jednu dušu, jednu osobu do onog procesa kojeg vidimo u prirodi. Najprije pupoljak, onda cvijet, onda plod. I naš život će procvjetati i donijeti plodove. I mi ćemo dati te plodove. Plodove mira, plodove ljubavi, plodove zajedništva drugima. Jedno iskustvo koje smo puno puta doživjeli jest kada Sveti Mihovir sa drugi šest arkanđela i s anđelima vodi borbu i vraća se iz borbe, onda pjeva neke verse, neke himne koje su sadržane u otkrivenju Svetog Ivana Apostola. Izrecimo i mi skupa s njime. Velika su i divna tvoja djela, Gospodaru Bože svemogući. Pravedni su i ispravni tvoji putovi, kralju naroda. Tko da te, Gospodine, ne poštuje i tvoje ime ne slavi, ti si naime jedini svet. Da, svi će narodi doći i pokloniti se pred tobom, jer si pokazao svoja pravedna djela. A sada uzdignimo se Otcu i ljubimo ljubavlju očevom sve narode, sve ljude, dobre i zle, kao što je On ljubi. Izljevajmo ovu ljubav, ovaj mir na sve narode. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. I Bog izvor mira, neka nas blagoslovi svojim mirom. Neka blagoslovi svakog čovjeka, dobre i zle, da dobri ljudi mogu biti ispunjeni mirom i pobjediti nemir u svijetu, u onima koji žele ratove. Bog mira, neka svojim mirom ispuni crkvu. Da crkva nosi Božji mir. Ne da traži mir kao jednu vrednotu samozemaljskog života ili straha od kušnja. Crkva neka daje Božji mir koji pomiruje ljude s Bogom i uvodi ih u zajedništvo s Duhom Svetim. Da Isus Krist može privesti svijet Otcu. I Boži blagoslov nek siđe na sve nas, posebno na sve one koji prikazuju Bogu život kao žrtvu, da zavlada njegov mir i da čovječanstvo bude upravljano zakonima čistog duha u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen.